Što se tiče starijih i mlađih kategorija, mlađi juniori mogu bacati juniorski disk, znači 1 kilo više. Juniorski disk je 1,75 kg, a mlađi juniorski je 1,5 kg. Da vidimo. To je tu negdje, bit će zanimljiva borba. Tako da Ivančić se odlučio zapravo nastupati na ovom natjecanju, a ne na onom natjecanju za 2 tjedna, obzirom da je propozicijski određeno da ako netko nastupi na ovom natjecanju, naravno da ne može nastupati onda za vikend, tako da se ne dogodi da imamo dvostruke nastupe, odnosno onu kategoriju u kojoj odaberete da nastupate, u njoj nastupate. A ovo je 36, koliko? Isto 66. A tamo Čubelić otvara puno dalje, naravno, od svih ostalih. To će biti preko 50 metara, vidjet ćemo, nisam siguran baš 54-27 koliko je njegov osobni rekord, ali od neko treba krenuti, a Čubelić, izraziti favorit ovdje iz Kvarnera Rijeke, otvara sa 52-10, to će biti prva serija za njega, uvjerljivo vodstvo, a vjerojatno je već i riješio pitanje pobjednika s ovim hicem, ali naravno nešto će sada i drugi dečki ovdje trebati izbacati, oni će se ovdje boriti za srebro i broncu, Crnčec, Šaravanja i Ivančić, a Vesna Delić, Vesovšek iz Slovenije baca ovdje primarno naravno za rezultat, obzirom da plasmana nema. Dosta visok izbačaj za ovog člana Krke Novo Mesto, 2004. godište, izlazni junior ovdje, a zanimljivo je ovdje samo kod naših domaćih natjecatelja, samo je Čubelić ovdje izlazni junior, Crnčec i Šaravanja su 05. godište, dok Ivančić, kao što smo rekli, odlučio se za nastup ovdje, tako da neće moći nastupati za 2 tjedna, ali on sigurno ovdje figurira za medalje, tako da to već u startu čini se i kao dobra, mudra odluka njega i njegovog tima iz Atlasov kluba Medulin. A sada da vidimo koliko daleko leti hita Crnčeca. Ovaj disk će biti zapravo vrlo brzo gotov. To je 5 natjecatelja, 30 hitaca ćemo vidjeti. Ali brzo nam slijedi ona zanimljivija, a to će biti disk seniora u 14 sati 20 minuta, to imamo više natjecatelja, tako da ćemo tu imati što zapratiti dodatno. ...36, 66 je, čini se, bio prvi hitac Hrvoja Šaravanje. Da vidimo sada koliko daleko disk leti u drugoj seriji. Ne leti, odnosno letio je do mreže, a da vidimo sada Rafaela Ivančića. Crnčec se, čini se, bacio 33-48, tako da se on dodatno poboljšao u ovoj drugoj seriji. Brzo ovo natjecanje ide, već smo u drugoj seriji, tako da malo po malo doći će 3., 4., 5., pa onda i 6., a malo po malo da vidimo koliko daleko Ivančić ovdje baca u drugoj seriji. Ispao je ponovno iz kruga. Također ovdje svi natjecatelji imaju 6 pokušaja, tako da se dodatan rizik može uzimati, ne treba se
treba se čekati nekakav siguran hitac. A da vidimo Andrej Jure Čubalić, 52-10 je bilo u prvoj seriji. Čubalić, inače hrvatski reprezentativac, na balkanskim prvenstvima nastupao. Djeluje kao sličan hitac, slične razdaljine, možda i nešto dalji, trebalo bi to zapravo biti možda dalje, samo što je crvena zastavica, tako da se neće ni mjeriti. A malo pogled u povijest prošle godine. Andrej Jure Čubalić pobjedio sa 49-97 na ovom natjecanju, tako da već sada je to puno bolje nego tada u Splitu prije godinu dana. Karlo Manca je bio drugi, on ovdje nije s nama. A Luka Šorman je osvojio brončanu medalju, ali Šorman više nije junior, njega ćemo zapravo vidjeti kasnije. A sad ćemo vidjeti treći pokušaj Tilena Delića Vestavšeka. 43-16 ima prijavljen rezultat, pa da vidimo sad. Da, nije dobro položio taj disk i sada to nije ponovno najidealniji hitac. No, on ima još 3 pokušaja, tako da može još podosta popraviti dojam ovdje. A da vidimo hoće li se dodatno popraviti Arijan Crnčec ovdje u trećoj seriji. Bijela je zastavica, idemo vidjeti sad koliko i daleko. (32, 31), to nećemo pamtiti, to je malo slabiji hitac. Sada vidimo ovdje Šaravanja, trenutačno drugoplasirani, može li još ipak nadograditi tih svojih 36-66. Drugi pokušaj bio neuspješan, a treći je uspješan. Sad ćemo vidjeti koliko uspješan po pitanju daljine. Isto slabije, 34-70, treba će popraviti to. Prvo je malo bolje od ovih trenutačnih hitaca viđenih, a da vidimo koliko bolje može Rafael Ivančić iz Medulina. Već sam spominjao, 36-41 je njegov osobni rekord u bacanju diska za juniore, kila 75. Sada uspješan hitac, da vidimo mjerenje, da vidimo koliko uspješno, koliko daleko je Ivančić bacio u trećoj seriji. To će biti rezultat dalek. Evo ga, to je 37
0,6, evo to je sada drugo mjesto za Ivančića, a za to vrijeme priprema Andrej Jure Čubelić. Može li se približiti ili da pače još bolje nadmašiti 54-27? Preko 50 ide, a vidjet ćemo koliko. Hitac je ispravan, bijela zastavica dignuta. A daljina ovog hica izmjerena je na 52. 52-17, tako da je evo malo još to popravio. Suci će sada okrenuti poredak. Prvo bi nam opet trebao ići Delić Vestovšek, a onda će krenuti dečki unutar samog poredka prvenstva Hrvatske zimskog za seniore i seniorke, odnosno u ovom slučaju za juniore. Evo, probudio se Dilan, pa ćemo vidjeti koliko daleko se probudio, ima još 2 pokušaja. Kaže semafor 39.07 za gosta iz Slovenije, pa evo svakako da mu želimo u iduće 2 serije da pokuša prebaciti 40 metara, a da vidimo sada Arijan Crnčec 33.48, trenutno najbolji hitac. 4. serija u tijeku. Nastavlja sa sličnim solidnim hicima ovdje, dapače što se njega tiče rekordnim hicima. Da vidimo koliko je ovo daleko. Evo ga, malo po malo, 34.16, baca sve bolje i bolje iz serije u seriju, a da vidimo koliko će sada prve šaravanja baciti. Ovo je nisko, malo kao da mu je ispao taj disk, bit će to bijela zastavica, ali nije to sigurno ono što on traži u ovom trenutku. Ima još 2 serije, tek je 4. Tako da još tu ima vremena i prilike za korigiranje. ...34.96, slabije nego neki drugi prijašnji hitci, a da vidimo sada Ivančića koji ima 37.06, postigao je osobni rekord, pa zašto ne bi
pokušao još dodatno popraviti raspoloženje svoje ovdje i još dalje baciti. I njegov disk ide dosta nisko. Čekamo zastavicu, to je bijela zastavica, znači mjerit će se. (35 26) nije to onih 37.06. A da vidimo četvrta serija, sada ovdje je Čubelić, 52.17, trenutno najdalji hitac. Crvena zastavica odmah je prestupio, noga je izašla iz predviđenog prostora gdje treba ostati da bi hitac bio regularan, tako da prva serija je bio ispravan hitac, druga neispravan, treći ispravan, a četvrti pišemo X, tako da evo, peti će onda valjda biti ispravan, a za šesti ćemo vidjeti, a vidjet ćemo sada koliko može Tilan Delić Vesovšek baciti. Krenuo je sa jednim hicem 39 metara, a sad ćemo vidjeti može li možda i preko 40. Out on the highway across the San Bernardino line, where the truckers and the bikers gather every night at the same time. 7 the band comes and locals dance the night away. It's Sleepy Joe's Cafe. I drive on down from the big town Friday when the clock strikes 5. As the red sun sets in the ocean, I start to come alive. Some of the girls in the parking lot slap on their makeup and they float the night away. Sleepy Joe's Cafe. Joe came home in 45 and took out a GI Law. On a singing in the spot and honey cook colors on. He married me, the highway come in, they woke up to find. They were sitting on top of a pretty little gold mine. 33-62 za Crnčica, slabije nego u prošloj seriji, ali neznatno slabije, tako da on danas zaista evo u jednom dobrom raspoloženju, vrlo dobro, konstantno, stabilno baca ovdje. Da vidimo sada novi pokušaj, startni broj 26, Hrvoje Šravanj Agram, 36-66, najbolji hitac. Može li dalje od toga u petoj seriji? Djeluje kao sličan hitac onim prijašnjima, ali dobro, budemo opet vidjeli koliko će se izmjeriti pa ćemo znati i točno koliko je to daleko. Za to vrijeme Ivančić priprema. (34-78), da, slično kao u prošloj seriji.
traži se još uvijek traži pravi hitac ovdje, sve je to nekako nisko, kao da ima još dosta prostora, dosta rezerve za poboljšanje rezultata. Da vidimo da imamo poboljšanje rezultata Rafaela Ivančića, člana HFS kluba Meduli. Bijela je zastavica, tako da će se i ovo mjeriti. Trideset 4:81. Priprema Andrej Jure Čubilić, 5. serija, Atlas i klub Kvader. Naslov je već da osigurao, a sada da vidimo može da osigurati još bolji rezultat od ovog. Ne, ovo je nažalost potpuno promašeno bilo, posebno kad uzmete u obzir ove prijašnje hice, tako da i ovaj pišemo X. Nije bila ova 5. serija nešto preplodonosna za sve bacače, ali zato treba držati optimizam, vjerovati da će upravo 6. ponuditi ona najbolja ostvarenja. Da vidimo da li to vrijedi upravo za prvog koji nam ulazi u krug. Izvan konkurencije Tilen Devlić Vesovšek. Atletski klub Krka Novo Mesto. (39:35), ono što je, to je najbolji hitac danas za njega, a naravno želimo mu još daljnje hice, daleke hice u sezoni koja je pred njim, a da vidimo može li možda Crnčec ovdje nastaviti dobru seriju današnjih hitaca, svoj osobni je nadmašio više puta, a vidjet ćemo je li ovaj hitac još dodatno za to, ovako na prvi pogled ne djeluje tako. Crnčec trenutačno drži 4. mjesto ovdje, a 3. mjesto drži Hrvoje Šaravanja koji ovdje evo sad ima još jednu priliku da eventualno pokuša preokrenuti ovdje stvari u svoju korist kada je u pitanju možda medalja većeg sjaja, ljepšeg sjaja. 33:61, zaključak solidnog nastupa za Crnčeca, a da vidimo sada zaključak Šaravanja za današnji dan. Već smo rekli sutra je njegov bitniji dan, ali sigurno da bih htio što bolje nastupiti i u ovom trenutku. Bio ovo nekakav drugačiji pokušaj, neispravan, tako da ostajemo u 3. mjesto.
Ivančić je na drugoj poziciji, tako da se može sad dodatno opustiti i pokušati još dalje od 37.06 baciti hitac. Ostaće u krugu. Ali čini mi se da će ostati i onih njegovih 37.06, naravno ponovno semafor donosi promjenu. Da, to je 36, 31, ali dobar hitac za njega. I sada Andrej Jure Čubelić, odlično je krenuo. Pa da vidimo može li odlično i završiti, odnosno da završi sa najboljim hitcem ovdje i za zaključak juniorskog diska. Bio bi možda ovaj najbolji hitac, ali je neispravan, crvena zastavica, tako da čekamo liste pa ćemo službeno pozvati za proglašenje.